Evanđelje po Ivanu, poglavlje 9. Cijelo poglavlje je jedna vrlo interesantna priča, odnosno ne priča nego događaj, ali ajde mi to tako kažemo uvjetno priča, a to su događaji, to su stvarni događaji koji su zapisani u Bibliji. I iz početka sam mislio da bi čitali prvih 10 stihova, međutim cijelo poglavlje je povezano i morat ćemo pročitati cijelo poglavlje. Znači čitat ćemo stihove od 1 do 41. Zamolio bih vas da ustanete i ja vjerujem da će vam Božja riječ govoriti. Znači ako ja sve loše kažem, na kraju će ispasti dobro jer će Biblija govoriti. Biblija kaže: I prolazeći, Isus je ogledao čovjeka slijepog od rođenja. A njegovi su ga učenici upitali govoreći: Učitelju, tko je sagriješio, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Isus je odgovorio: Niti je ovaj sagriješio, niti njegovi roditelji, nego da bi se na njemu očitovala djela Božja. Ja moram činiti djela onoga koji me je poslao dok je dan. Dolazi noć kad nitko ne može raditi. Dok sam na svijetu, svjetlo sam svijeta. Kad je to izgovorio, pljunuo je na zemlju i od pljuvačke napravio blato i slijepcu premazao blatom oči, te mu rekao: Idi, operi se u kupalištu Siloamu, što se prevodi poslan. Tada je otišao i oprao se, pa se vratio gledajući. Zato su susjedi, oni koji su ga prije vidjeli da je bio slijep, govorili: Nije li to onaj što je sjedio i prosio? Neki su rekli: On je. A drugi: Samo mu je sličan. A on je govorio: Ja sam. Tada su ga upitali: Kako su ti se otvorile oči? On je odgovorio i rekao: Čovjek koji se zove Isus napravio je blato i premazao mi oči, pa mi rekao: Idi u kupalište Siloam i operi se. I ja sam otišao i oprao se, te progledao. Onda su ga upitali: Gdje je on? Odgovorio je: Ne znam. Onoga koji je prije bio slijep odveli su k farizejima. A bio je šabat kad je Isus napravio blato i otvorio mu oči. Tada su ga i farizeji ponovo upitali kako je progledao. On im je odgovorio: Stavio mi je blato na oči, pa sam se oprao i vidim. Na to su neki od farizeja rekli: Ovaj čovjek nije od Boga jer ne drži šabat. Drugi su govorili: Kako može čovjek grešnik činiti ovakva čudesa? I nastao je razdor među njima. Ponovo su upitali slijepca: Što ti kažeš za njega budući da ti otvori oči? On je odgovorio: Prorok je. Ali Židovi nisu povjerovali za njega da je bio slijep i progledao, sve dok nisu dozvole roditelje toga koji je progledao, te ih upitali govoreći: Je li ovo vaš sin za koga vi kažete da se slijep rodio? Kako dakle sada vidi? Njegovi su roditelji odgovorili i rekli im: Znamo da je ovo naš sin i da se slijep rodio, ali kako sada vidi ne znamo. Ili tko mu je otvorio oči, mi ne znamo. On je odrastao, pitajte njega, sam će o sebi govoriti. To su rekli njegovi roditelji zato što su se bojali Židova, jer su se Židovi već dogovorili da će, ako ga tko prizna za Krista, biti isključen iz sinagoge. Zbog toga su njegovi roditelji rekli: Odrastao je, njega pitajte. Tada su ponovo pozvali čovjeka koji je bio slijep, te mu rekli: Daj hvalu Bogu, mi znamo da je taj čovjek grešnik. On je odgovorio i rekao: Je li grešnik, ne znam. Jedno znam, da sam bio slijep, a sada vidim. Onda su ga ponovo upitali: Što ti je učinio, kako ti otvorio oči? Odgovorio im je: Već sam vam rekao, a niste slušali. Zašto biste htjeli to ponovo čuti? Želite li i vi postati njegovim učenicima? Tada su ga izgrdili i rekli: Ti si njegov učenik, a mi smo učenici Mojsijevi. Mi znamo da je Bog govorio Mojsiju, a odakle ovaj ne znamo. Čovjek je odgovorio te im rekao: Zaista u tome i jest nešto čudno da vi ne znate odakle, a meni je otvorio oči.
A znamo da Bog grešnike ne uslišava, nego ako je tko štovatelj Boga, izvršava njegovu volju, toga uslišava. Otkako je svijeta nije se čulo da je netko otvorio oči nekome tko se slijep rodio. Ako taj nije od Boga, ne bi mogao ništa učiniti. Odgovorili su i rekli su: ti si se sav u grijesima rodio i ti sad nas poučavaš. Onda su ga izbacili van. Isus je dočuo da su ga izbacili van, pa kad ga je našao, upitao: vjeruješ li ti u Sina Božega? On je odgovorivši upitao: tko je taj Gospodine da povjerujem u njega? A Isus mu je odgovorio: i vidio si ga i taj je koji s tobom razgovara. A on je rekao: vjerujem Gospodine, te mu iskazao štovanje. Tada je Isus napomenuo: ja sam radi suda došao na ovaj svijet, da vide koji ne vide, a koji vide da postanu slijepi. A to su čuli neki od farizeja koji su bili s njim, pa su ga upitali: jesmo li i mi slijepi? Isus im je odgovorio: kad biste bili slijepi ne biste imali grijeha, ali sada govorite vidimo, zato vaš grijeh ostaje. Amen. Oče nebeski, hvala ti za tvoju ljubav prema nama, hvala ti za tvoga Sina Isusa Krista, hvala ti za tvoju riječ koju si dao napisati za nas i hvala ti da nas kroz ovu tvoju riječ želiš poučiti. Molim te da nam progovoriš danas, molim te da nas ohrabriš, da nas dotakneš, da nam otvoriš oči na onim područjima gdje još ne vidimo i molim te, Gospodine, da nakon ovoj bogoslužja budemo ljudi koji će tebe staviti na prvo mjesto. Molim te u tvoje sveto ime, ime Isus. Amen. Izvolite sjesti. Vjerujem da ćemo ovo poglavlje malo duže proučavati jer je jako interesantno. I ono što, evo, na samom početku vidimo da se ovo dotiče nekih osnovnih, kako bi se rekli, osnovnih egzistencijalnih tema, kao što je grijeh. Kako je nastao grijeh, zašto je nastao grijeh i tako dalje, žarulja, da. I mislim da smo to već nešto govorili o tome, ali isto tako važan je ovaj drugi dio, znači ovaj dio kada se pojavljuje ovdje vjerski vođe, religiozne vođe onog vremena, koji ne razumiju ono što Bog radi na ovoj zemlji. I to je problem kojim se danas mi susrećemo isto kao i prije 2000 godina. I evo, to vrlo vjerojatno nećemo sve uspjeti proći danas, ali evo da počnemo, znači, od onoga problema grijeha. Ovdje Isus je vidio čovjeka koji je bio slijep od rođenja. Znači, čovjek koji se kao dijete već rodio, a da ne vidi. Već se rodio s nekim problemom. I naravno, kad se dijete rodi i ima neku manu ili ima neku bolest, često puta ljudi pitaju: zašto Bože? Zašto si Bože dopustio? Što je to dijete krivo? To je pitanje koje mnogi postavljaju. Zašto se to baš nama dogodilo? Roditelji se pitaju: zašto se to nama dogodilo? Jesmo li mi krivi? Na sličan način su razmišljali učenici. Pitali su Isusa, svog učitelja: učitelju, tko je sagriješio, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Znači, pitanje je da li je to dijete sagriješilo. Dijete nije moglo sagriješiti da se slijepo rodilo. On je bio 9 mjeseca u utrobi majke svoje i nije mogao sagriješiti da bi to bila kazna za njegov grijeh. Znači, Isus odmah kaže:
niti je ovaj sagriješio, znači taj čovjek, ali onda dodaje niti njegovi roditelji. I to je isto jedan dobar odgovor nad kojim se možemo zamisliti. Možda su ti roditelji bili dobri ljudi, dobri kršćani, a rodilo im se dijete koje nije vidjelo. Isus tu ne daje direktan odgovor. Jer Isus drugačije gleda na probleme nego mi gledamo. I on kaže ovdje, nego je da bi se na njemu očitovala djela Božja. Gledajte kako Bog gleda i kako razmišlja. Kad pred Boga staviš problem, on ne ide analizirati tko je kriv. U krajnjoj liniji možemo mi ljudi analizirati i reći kriv je Adam. I to je točno. Kriv je Adam jer Adam i Eva su pali. I svi mi vučemo tu grešnu liniju i po grijehu je došla bolest i tako dalje u ovaj svijet. Ali više od toga želim vam reći da vidite kako Bog gleda na stvari. Bog kaže, to je zato da bi se na njemu očitovala djela Božja. Bog može ono što nama izgleda problem okrenuti da se očituje Božja slava. I ako tako pristupamo stvarima, onda Bog može nešto raditi u našim životima. Ako imamo neki problem, dajmo ga Bogu i Bog može iz toga napraviti nešto da se na tebi vide Božja djela. Evo, sjetio sam se onog primjera, onog čovjeka, čuli ste za njega, Nik Vujčić, koji se rodio bez ruku i nogu. I Bog je tog čovjeka iskoristio da danas svjedoči. Na tom čovjeku se stvarno očituju djela Božja. Na tebi isto tako Bog može očitovati svoja djela. Možda nisi fizički slijep, možda si slijep na nekim drugim područjima. I upravo zbog toga Bog može sve to okrenuti na dobro. Ovaj slijepac ovdje predstavlja i nespašene ljude. Na tim nespašenim ljudima, znači ljudi koji su slijepi, Bog može očitovati svoju slavu. Tako da ih spasi, da promijeni živote i da oni postanu drugačiji. I Biblija nam o tome govori. Biblija nam o tome govori. I tu je jako dobar primjer apostol Pavao, odnosno Savao. Kad je bio Savao, kad je putovao i bio već nadomak Damasku, velika svjetlost ga je zaslijepila. I tek nakon toga je on progledao. Tek nakon toga se Božja djela očitovala na njemu. Znači, Bog može riješiti problem grijeha. Pogledajte 2. Korinčanima, poglavlje 10. Stihovi 4. Sam malo. 2. Korinčanima. Biblija kaže, jer oružje našeg ratovanja nije tjelesno, nego je silno u Bogu za rušenje utvrda. Obaramo umišljenosti i svaku
uznositost koja se diže protiv spoznavanja Boga i zarobljujemo svaku misao na poslušnost Kristu. I u propravnosti imamo osvetu za svaku neposlušnost kad se ispuni vaša poslušnost. Ovaj čovjek je bio poslušan Bogu. Ovaj čovjek je, nakon što mu je Isus rekao idi operi se u kupalištu Siloamu, on je otišao i bio poslušan. To je ono da Bog može sve okrenuti na dobro, ali potreban mu je čovjek. Potreban mu je onaj tko će odgovoriti na njegov poziv. Potreban je onaj koji će biti spreman se poniziti pred Bogom. Taj čovjek je mogao reći, pa ja sam probao sve. Ja sam probao sve i nema šanse, ili nema spasa za mene. Mnogi danas kažu, nema više nade za mene. Meni su neki ljudi rekli, Isus možda je spasio tebe, možda može spasiti nekog drugog, a za mene nema nade. To je i nevjera, neposlušnost i oholost. To je i oholost. Jer se ne želi poniziti pred Bogom. Zato ovdje Pavao kaže, obaramo svaku uznositost, oholost. I ovaj čovjek je znači odgovorio na Isusov poziv. Odgovorio je i krenuo je prema tom kupalištu i tamo se je znači oprao i onda se vratio gledajući. Ovo može biti i nama na pomoć. Jer i mi smo slijepci na nekim područjima naših života. Možda nismo više oni slijepci u duhovnom smislu da ne poznamo Boga, ali možda na nekom području ne vidimo onako kako treba. I da bi progledali, trebamo biti poslušni Bogu. I ako nam Bog kaže učini to, onda nemoj diskutirati s Bogom, nego to učini. Tu se vidi vjera. Neke stvari moramo učiniti vjerom. I možda ovaj čovjek je mislio, pa ne znam, to možda je nepotrebno. I tako dalje. I mogao je reći ne želim ići. I vrlo vjerojatno ne bi progledao. Da nije bio poslušan, Isusa ne bi progledao. To nas potiče da damo Bogu priliku da nam progovori i nakon što nam progovori da mu budemo poslušni. Bog ti često puta progovori kroz svoju riječ i onda očekuje kad ti nešto razumiješ, kad ti nešto spoznaš, da onda to provedeš u praksu, u život. I onda ćeš dobiti blagoslov. Ako samo čuješ, mogao je reći da, ići ću i ne ode. Znate ona dva koji su išli vinograd kopati, kad je gospodar rekao jednome odi u vinograd kopati, ovaj je rekao dobro ići ću, nije otišao. A ovaj je rekao neću ići, na kraju otišao. Tu je simbolika. Tu je u pitanju su izraelski narod i pogani. Izraelci su rekli hoćemo i nisu htjeli. A pogani su rekli nećemo, na kraju su se pokajali i otišli su u Božji vinograd. Ima ona priča o izraelskom narodu kako se Bog brinuo oko njega u onom vinogradu napravio je tamo prešu i tako dalje, tjesak i sve i pripremio da izraelski narod tamo uživa, a oni nisu htjeli. I ako ti ne želiš, netko drugi će htjeti. Bog će svoju volju sprovesti. Bez obzira da li ti to htio ili ne. Neće Božji plan propasti ako ti kažeš ne. Nisi ti tako važan Bogu. Bog će naći drugog. Neko koji će provesti Božji plan.
a ti ćeš izgubiti blagoslov. Ti ćeš biti jadan i bjedan. Kršćanin koji živi od emocija i ne znam, i svjetovne muzike i ne znam čega i opet si nesretan u tome. Nego kad vršiš volju Božju, bit ćeš sretan. Kada činiš ono što piše u Bibliji, kada ideš i poslušaš Boga koji kaže idite i propovijedajte evanđelje, idite, dijelite moju riječ, razgovaraj s drugima, nemoj se sramiti svoje vjere. Zašto bi se sramio? Dapače, pokaži drugima da postoji još netko koji vjeruje u Božju riječ. I hvala Bogu da ova crkva koristi svaku priliku. Da idemo i da svjedočimo i da dijelimo Božju riječ. I da pokažemo ljudima. Naravno, mogli bi još i više i trebali bi više. I ići ćemo još i više. Ali hvala Bogu da idemo. Mogu vam reći da nema puno ljudi, nema puno crkava koji idu van i propovijedaju evanđelje. Nažalost. A što je Isus rekao? Poslao je po dvojicu da idu. Da idu od kuće do kuće. Da idu po trgovima i po ulicama. Da idu i da svjedoče. I evo, znači, Isus rješava problem grijeha. Ali Isusu si potreban ti i ja. Bog ništa ne radi na silu. Bog poziva tebe i mene da odgovorimo na njegov poziv. Da dođeš do one točke kad ćeš reći evo mene Bože. Tko će poći? Evo mene Bože. Kad dođeš sam do te točke, da si spreman ići i na taj način pokažeš Bogu da ti je On važan. Da ti je najvažnije to da drugi budu spašeni. To je najvažnije. Da netko bude spašen, da netko čuje Božju riječ. I to je evo ono što mi kao kršćani želimo, dobiti blagoslov. Da imamo blagoslovljeni život. Da imamo život radosti. Da imamo život ispunjen. A to upravo možemo dobiti tako da izvršavamo Božju volju. I pogledajte 1. Petrova, poglavlje 3. Stihovi 8 do 17. Biblija kaže: napokon svi budite jedne misli, suosjećajni jedni prema drugima, bratoljubivi, milosrdni, ljubazni. Ne uzvraćajte zlo za zlo, ni psovku za psovku, već naprotiv, blagosiljajte znajući da ste na to pozvani da biste baštinili blagoslov. Jer onaj koji hoće ljubiti život i vidjeti dobre dane, neka jezik svoj suspregne od zla i usne svoje da ne govore prijevaru. Neka se kloni zla i čini dobro. Neka traži mir i neka ide za njim. Jer su oči Gospodinove nad pravednima i uši su mu otvorene za njihove molitve, a lice je Gospodinovo protiv onih koji čine zlo. I tko će vam nauditi ako ste sljedbenici dobra? Ali ako i trpite zbog pravednosti, blaženi ste. I ne plašite se njihove strahovlade, niti se uznemirujte. Nego posvetite Gospodina Boga u srcima svojim i budite uvijek spremni dati odgovor svakome koji vas zamoli za obrazloženje nade koje je u vama, ali s krotkošću i strahom. Imajte dobru savjest da se u onome u čemu vas ogovaraju kao zločince postide oni koji lažno optužuju vaše dobro življenje u Kristu.
Jer vam je bolje, ako je to volja Božja, trpjeti čineći dobro, nego li čineći zlo. Stihu 10. Jer onaj koji hoće ljubiti život i vidjeti dobre dane. Bog nam ovdje daje upute za dobar život, za dobre dane. Ako želiš imati dobre dane, jezik svoj suspregni od zla i usne tvoje da ne govore prijevaru. Kloni se zla, čini dobro, traži mir. I uši su mu otvorene za molitve njihove. Moli. Ovo su konkretne upute za tvoj kršćanski život. Ne može biti jasnije i konkretnije. Vrlo vjerojatno vi to znate. Vrlo vjerojatno ste čitali na drugim mjestima u Bibliji o tome. Ali stvar je u tome da trebamo vjerovati u to. Jer ovdje kaže stih 13, a tko će vam nauditi ako ste sljedbenici dobra? A ako si Božji sljedbenik, tko će ti nauditi? Ne može ti nauditi. Oni te mogu baciti u tamnicu, oni te mogu izbičevati, oni te mogu ubiti, ali ti ne mogu nauditi. Isus kaže, niti vlas vam s glave neće pasti. To je interesantno. Ne mogu vam nauditi. A ako živiš po ovim Božjim uputama, imat ćeš blagoslovljeni život. Ako se pridržavamo ovih uputa, nećemo imati problema u ovom životu. Nažalost, ljudi ne vjeruju u Bibliju. Ljudi više vjeruju religijeznim vođama nego Bibliji. Ljudi više prihvaćaju tradiciju nego Bibliju. Ljudi će radije reći, tako je živio moj tata, ili tako je živjela moja baka i tako se ponašao moj pradjed i ja ću se tako ponašati. A da se ne pita je li to ispravno ili nije. I evo, to nas dovodi do ovih farizeja. Farizeji su bili u ono vrijeme, znači ta jedna vjerska sljedba u Izraelu, i oni su bili poznati kao primjer licemjerja. Znači, govorili su jedno, radili su drugo. Poznavali su pismo, slovo pisma, a nisu poznavali duh pisma. Držali su se nekakvih vanjskih pravila koje su sami izmislili i koji su često puta bili u suprotnosti s Biblijom. Isto tako i mi smo u opasnosti da si na takav način iskreiramo život. Postavimo se nekakva pravila, postavimo se nekakve zakone i onda se njih držimo umjesto onoga što piše u Bibliji. Zato uvijek iznova trebamo se vratiti na Bibliju i uvijek iznova tražiti Boga. Da nas sam Bog vodi u našem životu. I pjevali smo ovu pjesmu On nas vodi. I to bi trebala biti stvarnost u našim životima. Da nas Bog vodi. Jer ako dopustimo da nas vodi slijepac, onda ćemo završiti u jami. Sjećate se, od prije priliku godinu dana smo imali ovdje temu kad slijepac slijepca vodi, oboje padaju u jamu. I to je slika ovog svijeta. To je slika ovog svijeta. Slijepac slijepca vodi. Da li su to religiozne vođe, da li su to političke vođe, da li su to, umjetničke vođe, nekakvi umjetnici, filozofi, što se pojavljuju, ljudi ih slijede. I onda kad slijepac slijepca vodi, na kraju svi padaju u jamu. Ali Biblija nas uči nešto drugo.
Biblija nas uči da trebamo provjeriti stvari i dati Bogu da nas vodi. Jer ako te Bog vodi, nećeš završiti u jami, nego ćeš završiti u nebu. Završit ćeš u vječnom blaženstvu zajedno s Bogom. Bog će te blagosloviti i Bog će ti pomoći. Znam da vam je sve to više manje poznato, ali volio bi da nas to ponovo potakne na onu jednostavnu vjeru i poslušnost Bogu. I kada budemo poslušni Bogu, kada budemo vjerni Bogu, kada bude Bog na prvom mjestu u našem životu, kada će Božja ljubav strujiti kroz nas, mi ćemo imati blagoslovljeni kršćanski život. Amen.